Ured predsjednika i prije što krenem njih obrazlagati, naglasit ću da sam ja pristojno odgojen čovjek i da nisam odgojen na način da vrijeđam, pogotovo vrijeđam ulogu predsjednika svoje države. Ovo sve što je iznešeno posljednjih dana je u kontekstu onoga što pokušavam u medijima koliko toliko korektno objasniti javnosti, a to su teme koje su vezane prije svega na trošenje sredstava hrvatskih građana prilikom korištenja materijalnih resursa, u ovom slučaju Hrvatske vojske, na način da ste mi postavili brojna pitanja o tome na načinu kako se koriste helikopteri, o tome da li je brod koji je putao za Albaniju bio uistinu privatan ili je bio samo službeno postavljen zahtjev pre Ministarstvo obrane koje sam ja pojasnio. Isto tako, ovim pitanjima sam obrazlagao, odnosno nastojao zaštititi čak načelnika glavnog stožera koji po zapovjedi se našao u jednom suspektnom prostoru, zapovjedi njegovog vrhovnog zapovjednika, kako to predsjednik Milanović naglašava, svaki puta, znači vrhovnog zapovjednika koji izdao zapovjeda dva puta, čovjek se nađe u prostoru koji je kasnije, vidimo, toliko bilo teško za objasniti da je onda je krenulo ovako jedno agresivno ponašanje, pa čak i prema meni. Isto tako, pojavlja mi se konstantan problem po pitanju pojašnjavanja nekakvih takozvanih briefinga. Briefinga za koje ja nikada nisam dobio niti jedan službeni poziv, iako sam to molio pismeno, nego sve to događalo usmeno. I upravo u tom usmenom dijalogu između tajnice Ureda predsjednika i tajnice kabineta ministra vam se izgube nekoliko dana. Među njima su to bili dani kada sam bio u Berlinu na sastanku ministara obrane na razini EU NATO-a. Isto tako jedan datum koji se događao ovdje u Zagrebu, videokonferencija, to je na razini ministra, sastanak ministara obrane na razini NATO-a. Dakle, dalje stojim kod one dvije isprike koje sam rekao i što je čak Milanović rekao da će mi se ispričati nakon našeg zadnjeg susreta na Pantovčaku kad je shvatio da ipak greška. Isto tako zamolio sam ga da mi pismeno šalje sastanke, zahtjeve za sastankom, da ti zahtjevi isto tako imaju svoj glavni rep na način da imaju i dnevni red, isto tako da postoji zapisnik. Ovako to ispadne na razini jedne čajanke gdje sam ne znam iz koje što rekao, na koji način je to rekao. Također, ja sam morao obrazlagati i zašto on polaže sam vijenac. Odluka koja je potpisana i drago mi je da je objavljena, ali ja to nikada ne bi učinio s obzirom da se ponašam prema odgovorno, prema dokumentima Ministarstva obrane, je odluka koja jasno propisuje okvir u kojima će se elementima koristiti počasno zaštitna bojna, kao što se to koristila mnogo puta. Isto tako naglašavam da zajedničko zadnje polaganje za vijenca za Sisvete bila predsjednice Kolinde i predsjednika Republike, odnosno Sabora 2017. godine. Znači ne pričamo nikako o višegodišnjoj praksi. Zadnje polaganje koje je izbjegao predsjednik Milanović prema vladi je bilo 35. dan državnosti, nije se pojavio. Tako da je riječ ovdje o nekakvim elementima koje ja kao ministar obrane uopće ne bih trebao obrazlagati. Kod mene odluka jasna, transparentna, a zašto je došlo do nekakve zapovjede temeljem nekakvog nesluženog protokola koja nikada nisam odobrio i u ovom je trenutku samo poslužio kao izgovor. Ali ako se sjećate, kad je sad krenuli nekoliko dana unazad, kako je krenulo od petka, prvo se spominje odluka koju sam ja potpisao 23. listopada, koja je jasno pokazala da nema veze s tim događajem. Pa se spominje odluka 28. pa se jasno pokazala da to nije to. Na kraju uopće nije potpisana odluka od strane ministra, nego je riječ o zapovjedi načelnika glavnog stožera, a onda na kraju ta zapovjed načelnika glavnog stožera obrazložena nekakvim dokumentom koji kad se pogleda vidi jasno da je riječ o radnom materijalu u kojem je crvenim slovima navedeno da se nešto mora usuglasiti.